Dobar dan svima, srdačno vas pozdravljam iz home office u Jeni. Zahvalujem se organizatorima na ovoj lijepoj inicijativi virtualnog Clio Festa i na mogućnosti da prezentiram teoretske pristupe i rezultate našeg projekta Applied European Contemporary History koje smo upravo završili. Suradnici i suradnice ovog projekta su bili i znanstvenici i znanstvenice kao praktičari i praktičarke iz oblasti povijesti iz 5 europskih zemalja: Belgije, Bosne i Hercegovine, Njemačke, Poljske i Srbije. Projekat je bio financiran od strane Europske unije u okviru takozvane Žomone akcije, program za podržavanje studija europske integracije. Može se pitati zašto takav jedan projekat u takvom jednom programu. Koju vezu ima javna povijest kojom se bavimo u našem projektu sa studijama europske integracije? Program Žomone akcije sam govori o važnosti povijesti u procesu europske integracije. Međutim, pristup na koje se misli je vjerojatno više neka afirmativna povijest procesa europske integracije, što nije naš pristup jer mislimo da bi bio problematičan i s različitih razloga. Zbog moguće afirmativnosti jednog takvog povijesnog narativa, bez obzira na koju političku jedinicu se odnosi, da li je to sada nacija, regija, Europa, tu uvijek može podrazumijevati logiku isključivanja drugih nego logiku mi i oni. A nije samo problematična moguća teleologija, nego i moguća hipokritičnost takvog narativa europske integracije kao put ka slobodi, blagostanju i tako dalje. Političke i socijalne činjenice kao što su režim europskih granica, ali i, djelomično, ekonomska uloga Europske unije u trećem svijetu, ne uklapaju se u jedan takav glorificirajući narativ. A konačno, sama činjenica da je taj narativ neuspješan, da niti privlači, niti ubjeđuje mnoge ljude, što jasno pokazuje val populizma u Europi i renesansa nacionalističkih narativa, što podrazumijeva i šovinističke predstave o povijesti i negativne stereotipe o europskim susjedima. Većinom se radi o iskustvima ili nasljednjim iskustvima Drugog svjetskog rata. Ovaj zadnji problem je polazna točka našeg projekta. Po našem mišljenju, mogući doprinos povijesti razumijevanju procesa europske integracije i realizacije tog procesa u smislu jednog mirovnog i zaista ravnopravnog suživota u Europi bi bio pokušaj razumijevanja različitosti povijesnih iskustava i kultura sjećanja u Europi. U tom smislu tematiziramo javnu političku funkciju povijesti kao public history i applied history. Public history ili javnu povijest razumijemo kao povijest u javnosti, za javnost i s javnošću, a applied history kao pripremljenu povijest. Pogotovo što se tiče ovog zadnjeg termina, postoje različita mišljenja što to znači, da li uopće treba koristiti taj termin. Ja ga koristim za posmatranje normativnih dimenzija korištenja povijesti u svakom dnevnici. To jest, kad se diskutira pitanje kako bismo trebali da se sjećamo i kad se govori o političkim dimenzijama sjećanja u smislu pitanja kako povijest može da doprinese rješenju političkih problema. Applied history, a još više public history, su koncepti koji imaju svoju povijest koja je povezana sa određenim socijalnim i političkim okvirima onih sredina u kojima su nastali.
to moramo imati u vidu. Dok se public history, ili javna povijest, danas koristi sve više i više kao termin koji obuhvata sve moguće koncepte i prakse reprezentacije povijesti u javnosti, izvorno je public history i kao termin i kao koncept anglosaksonskog podrijetla i reflektira određena iskustva američkog pokreta za građanska prava 60. godina. Ova varijanta javne povijesti je bila aktivističkog karaktera. Cilj je bio demokratizacija povijesti, što ima različite dimenzije. Demokratizacija produkcije povijesnog znanja, to znači integrirati grupe van povijesne struke u taj proces. Demokratizacija produkcije povijesnih narativa, to jest ispričati povijest za sad marginaliziranih socijalnih grupa. Ova aktivistička varijanta javne povijesti ima dosta zajedničkih ciljeva sa takozvanim subaltern studies. Međutim, u Francuskoj, koja ima možda najstariju tradiciju refleksije u socijalnim okvirima i pretpostavkama sjećanja u reprezentacije i reprezentacije prošlosti u javnosti, ova refleksija nije do prije nekoliko godina bila povezana s terminom i konceptom javne povijesti i bila je sasvim drugačije motivirana. Osjećaj kulturne nesigurnosti u oči gubitka ideoloških sigurnosti, koje možda najviše reflektira noirin koncept i ogroman znanstveni projekat Le lieu de mémoire. To iskustvo socijalnog i političkog loma još mnogo više motiviralo njemačke debate u suočavanju sa prošlošću. Istovremeno smo konfrontirani sa različitim procesima transfera spomenutih koncepata u druge krajeve Europe. To naročito vredi za koncept suočavanja sa prošlošću, na čijoj implementaciji rade različite nevladine organizacije u bivšoj Jugoslaviji u okviru međunarodnih projekata sa ciljem takozvane trajne pacifikacije postjugoslovenskih društava. Istovremeno možemo, na primjer, u Poljskoj zapaziti nekritičan transfer jedne naizgled apolitičke varijante javne povijeste koje služi nekritično tematizaciji suvremene poljske povijesti kao priča o kolektivnoj autoemancipaciji od komunizma kao nametnute ideologije. U našem projektu mi želimo razumjeti tu različitost koja se skriva iza termina public history, odnosno javne povijesti. To jest, razumjeti terminološku i konceptualnu različitost u Europi kad se radi o istraživanju javne reprezentacije i političkog korištenja prošlosti. Razumjeti različitost i što se tiče sadržaja memorialnih diskursa, kao i prakse njihove performativne reprezentacije u različitim javnostima u Europi. Diskutirati kako bi prakse javne reprezentacije prošlosti mogle reflektirati i poštovati spomenute različitost i kako bi istovremeno sprečavale antagonističke koncepcije povijesti. I, konačno, doprinijeti diskusijama o teoretskim pristupima javne povijesti iz perspektive interdisciplinarnosti i transnacionalnosti. Sva ova pitanja su u fokusu jednog zbornika koji će biti objavljen ove godine pod naslovom Public History on the Battlefield of Europe – Experiences of Dealing with Painful Past in Former Yugoslavia. Zbornik će analizirati zemlje bivše Jugoslavije kao laboratorij različitih koncepata i praksi javne povijesti i diskutirati ulogu medija, odnosno između profesionalaca i javnosti, institucionalizaciju javne povijesti, kao i problem agonističkog sjećanja u posljeratnim društvima. Nadam se da ćemo moći još ove godine
prezentirati ovu knjigu uživu u Zagrebu. Hvala na pažnji, sve najbolje svima, take care and wash your hands.